Ideja za ovom sjednicom rodila se prije godinu dana na zajedničkom sastanku Generalne skupštine na Lasa u Bugarskoj. Budući je Bosna i Hercegovina predala aplikaciju za članstvo u Europsku uniju, predstavnici lokalnih zajednica Republike Hrvatske prezentirali su svoja iskustva u procesu pristupanja. Ja često to kažem da je Hrvatska relativno visoko centralizirana država, dakle gdje je dobar dio fiskalnog novca na centralnom nivou, a da se život zapravo odvija u gradovima, u općinama i da je Europska povelja kaže da uslugu treba koju građani dobijaju što je više moguće dati mjestu njihovog života i stanovanja. Jasno da određene iskustva koje ovdje imamo i način kojim mi funkcioniramo je nešto što možemo ovdje sa kolegama razmijeniti kao takovo, te eventualno doći nekih novih saznanja i na neki način potaknuti našu suradnju, jer dakle, neovisno koje zajednice pripadamo, zapravo imamo iste ili slične probleme. Predpristupni fondovi Europske unije predstavljaju bitno ulaganje u budućnost zemalja u procesu proširenja. Upravo je njihovo iskorištavanje istaknuto kao najbitnije na današnjoj sjednici. Svi ovi fondovi koji su nama pristupni i nama koje je moguće, prije svega prekogranična saradnja i iskustva Republike Hrvatske koja je imala u procesu pridruživanja, i trebalo bi da dođe vrijeme da i Bosna i Hercegovina ima pravo na te fondove. Turk je istaknuo kako se jedino s kvalitetnim konceptom razvoja mogu tražiti novci iz EU fondova. Europski novci svima nama su potrebni u ovo vremena, jer mi zaista podosta izdvajamo dakle, u EU fondove, i zbog toga je ta interakcija i ta povrat vrlo bitan. Ja često putujući po Europi komentiram i slušam kako i gdje su pojedine države uspjeli, tu zaista postoje velike razlike. Jedan od svjetlijih primjera je Poljska, koja je u odnosu na broj stanovnika zaista povukla veliki iznos sredstava iz EU fondova i pokušam učiti i u drugih, jer je zapravo povijest najbolji učitelj za života. Za razvoj nekog područja, osim kvalitetnog planiranja razvojnih mjera i projekata, od izuzetne važnosti je da ta zajednica prepozna zajednički interes i da se iskreno i predano provedu mjere koje proizađu iz ciljeva kojima zajednica stremi. Evo, Bosna i Hercegovina je složena država i priča se vrlo često o nekakvim ustavnim promjenama, reformama, kakve god one bile, jedno je sigurno da lokalna zajednica ostaje i da lokalna zajednica je ona prva koja je ustanovništvo i da evo, građani preko 2/3 svojih potreba upravo rješavaju na lokalnoj razini. Stoga je najbitnije nama da budemo uključeni kada se donose određeni zakoni, zakoni pogotovo koji se tiču lokalnih zajednica. Svi zakoni koji se odnose na lokalni nivo moraju biti u konsultaciji sa nama, dakle Savezom općina i gradova federacije, što bi zaista bio jedan kvalitetan put kad izradi bolji zakona. U praksi se to dešava. Najvažniji preduvjet da se nešto ostvari je da svatko u svom dijelu da doprinos provedbi cilja lokalne zajednice, a provedbu cilja mogu kvalitetno odraditi samo, kao što je istaknuto na sjednici, kvalificirani kadrovi.